Imanje od 9000 kvadrata sa 2 legalizirane građevine. Udaljeno je svega 2 km od mora i 5 km od Rovinja. Ja sam Mojmir iz agencije Portun, a u ovom videu razjasnit ću 4 ključna pitanja vezano za ovu nekretninu na Sadižolu. Prvo, pravni status. Drugo, postoji li mogućnost rekonstrukcije, dogradnje ili prenamjene? Treće, kakva je infrastruktura, odnosno voda, struja i ostali uvjeti? I četvrto, za koju je namjenu ova nekretnina najlogičnija? Imanje površine 8975 kvadrata nalazi se na predjelu Sadižol oko 5 km od Rovinja u smjeru Bala. Na imanju postoje 2 legalizirane građevine. Veliki hrastovi, ladonje i maslinik stvaraju ugodnu hladovinu te imanju daju snažan osjećaj privatnosti i povezanosti s prirodom. Veća građevina legalizirana je kao nedovršena stambena zgrada sa 3 stambene jedinice. Ima dvostrešni kosi krov, visinu do vijenca 2,75 i visinu do sljemena 3,70 metara. Njezina građevinska bruto površina iznosi 232 četvorna metra, a izgrađena je 70. godina. Manja građevina legalizirana je kao pomoćna zgrada poljoprivredne namjene. Radi se o građevini sa jednostrešnim kosim krovom, a tlocrtna površina zemljišta pod zgradom iznosi 36 četvornih metara. Prije rekonstrukcije potrebno je prvo formirati građevinsku česticu. Za taj posao treba angažirati geodeta. Nakon toga izrađuje se glavni projekt. Glavnim projektom moguće je promijeniti raspored prostorija i kući dati potpuno drugačiji izgled. S rekonstrukcijom se može započeti nakon što nadležni ured za graditeljstvo odobri glavni projekt. Obje građevine se mogu rekonstruirati u postojećim gabaritima. Drugim riječima, kuće se ne mogu širiti izvan postojeće pozicije koju danas zauzimaju na terenu. Visina se može povećati, ali tako da visina mjerena do vijenca ne prelazi 3 metra. Što se tiče infrastrukture, imanje ima direktan pristup na javnu cestu uz koju su već položeni podzemni kabeli za struju i vodovodna cijev promjera 100 mm. Još jedna važna tema je privatnost. Ovo je interni put koji koriste samo sadašnji vlasnici, pa se cijelo imanje može ograditi, a uz među prema susjedu dodatno zasaditi zelenilo radi veće privatnosti. Ima li smisla kupiti ovo imanje radi turističkog najma? Prednosti su jasne. Veliko zemljište, zelenilo, mir, privatnost, blizina Rovinja, Bala i mora. Uvala Veštar udaljena je oko 2 km, a samo imanje ima gotovo 9000 četvornih metara zemljišta. Ako imanje kupujete radi načina života, ovdje možete stvoriti prostran dom sa vrtom, maslinama i potpunim mirom. Spomenimo još i da postoji mogućnost dokupa susjednog zemljišta površine 2 hektara od istog vlasnika. Aktualnu cijenu i sve dodatne informacije možete provjeriti na našoj web stranici, a za razgled nas slobodno kontaktirajte.